ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Draga braćo i sestre, mir vama. Danas je Stepinčevo i trebali smo se ovdje okupiti. I došli smo, kao i svake godine, da ovdje zahvalimo Bogu za dar našeg blaženika, da molimo njegov zagovor, da se njemu preporučimo u sadašnjosti i da mu preporučimo našu budućnost.